Kravat, odnosno kravata, ima univerzalnu vrijednost i već stoljećima nije samo modni dodatak, već mnogo više. Ona je jedan od simbola našeg identiteta. Premda se oduvijek znalo da kravata ima veze s Hrvatskom, kao zastupnik u Europskom parlamentu želio sam još više pridonijeti njezinoj hrvatskoj prepoznatljivosti na globalnoj sceni. Zato sam 2015. godine u suradnji sa Akademijom Kravatikom organizirao konferenciju i izložbu u Europskom parlamentu u Strasbourgu, kako bismo upravo tamo, pred europskim institucijama, ispričali priču o kravati i objasnili zašto je važno da se ustanovi i Europski dan kravate. Izložba je predstavila više od 50 dijela s temom kravate. Otvorena je uz postrojavanje počasne kravat pukovnije i jedna je od najimpresivnijih izložbi postavljenih u Europskom parlamentu. Čestitam Svjetski dan kravate, dan kada podsjećamo da Hrvati, doduše posredno, svjetske čelnike svakog dana drže za vrat.